Bajiću, vi ste bili predsjednik Mosta u Foči i danas živite dolje. U komunikaciji ste sa omladinom, našom povratnicima i RS, u komunikaciji ste sa omladinom u federaciji u cijeloj državi. Kako su motivi, kako su pogled omladine na politiku bili u to vrijeme, kako su danas, kako su razlike u Foči u odnosu na ovaj dio centralne Bosne itd. Hvala. Ja također imam potrebu da vas poselamim. I ako dozvolite da na početku, možda minutu, dvije, pomenem neke stvari. U Zenici nisam bio odavno, a neka sam vrlo često dolazio. Dakle, za vrijeme agresije na Bosnu i Hercegovinu sam vrlo često dolazio kao član komande Crnih labudova, obilazio naše borce tu. I moram vam reći da kod nekih ljudi, ja ću njihova imena sad pomenuti, a prije svega želim posalamiti gospodina Besima Spahića, on je u to vrijeme obnašao dužnost načelnika ili predsjednika opštine Zenica. Kod nekih ljudi uvijek su vrata bila otvorena. Također moram zahvaliti građanima Zenice koji su udomili, prihvatili veliki broj Bošnjaka, izbjeglih Bošnjaka iz istočne Bosne. Dakle, To kako su ljudi bili prihvaćeni i ono što sam ja čuo od svojih fočaka, višegrađana i ne znam, dakle, to je vrijedno pažnje i ja vam se želim zahvaliti. Svakako, ako ovdje ima kakanjaca, znam sigurno da imam također kakanci, pa ne znam, Magla i Zavidović, mi kao Crni labudovi smo nekako bili mladalačka jedinica, neoženjeni, svejedno nam bilo, sam kažu idi tamo, idi tamo. I mi idemo, dakle, svugdje na teritoriji ove regije smo jako dobro prihvaćeni. I zato večeras vrlo emotivno doživljavam ovu svoju posjet Zenici. Rekoh, neki ljudi u to vrijeme, ja se sjećam recimo Bedrudin Salčinović, pa ne znam, Hasib Hođić bio u to vrijeme okrug, pa gospod doktor stomatolog, pomozite mi, Alić, jeste gospodin Alić, pa ne znam, navraćao sam Boga mi, rahmetli Ali Ali Hođić, direktor IKB banke, kod njega pare bila, ja fočak, pa znam, namirišem, pa ne znam, firma bila Zenning, bio je direktor, mislim da je Ala rahmetli Zenning, Šero, gospodin Šero nam je opremio kasarnu i tako dalje. Dakle, hoću da kažem, jedan divan narod, jedno divno iskustvo i zaista večeras posebno želim da se zahvalim domaćinima koji su mi ukazali priliku da se družim večeras s vama. Ne dolazim često, uglavnom sam sada na Drini. I ovo vrijeme o kome su govorili moji predsjednik i prethodnici, ja sam operativno radio na Drini i mi za to kratko vrijeme mi smo uspjeli napraviti općinsku organizaciju u Rudom, u Višegradu, u Čajniću, u Goraždu i u Višegradu. Dakle, Adnan Mehanović, Allah rahmetile iz Goražda, šehid, je šesti put ranjen i postao šehid u Goraždu. Sabahudin Kustura, predsjednik Mosta iz Višegrada, ratni vojni invalid teški, sada je negdje u Austriji. Alma Čardaklija, mlada jedna djevojka iz Čajnića, ona je bila predsjednik Mosta u Čajniću, pokrivena, isticala se po tome, vozila je auto. Čitav rat je bila medicinska sestra u Sarajevu. A kad pomenuo da sam dolazio kao član komande, na čelu jedinice kojoj sam ja pripadao je bio također Mosovac, Haset Irić, bio je predsjednik Muslimanskog omladinskog saveza u Bijeljini. Hoću da vam kažem da Mosovci, pa danas vi možete pričati i o Nerminu Mandru koje vi poznate i Mirsadu Zajmović, to su sve ljudi iz Mosa. Ne znam, Editi Kalajđić, evo ministar Bukvarević, koji je sa mnom bio ratni kolega u Crnim labudovima. Hoću da kažem da su Mosovci mahom opravdali ili možemo tvrditi 100% opravdali svoje bitisanje i na neki način u tom najtežem periodu uzeli maksimalno učešće. Da ne zaboravim profesora Pivića i kolege, bračni par Sarajlić, dakle, hvala vam što ste otvorili srce, otvorili vrata i što imamo priliku večeras da se družimo. Ja ću malo kasnije da govorim, imam potrebu, a daćete im malo više vremena, jer ovdje iz RS Bosne i Hercegovine smo Emir i ja.
Prema tome, na 49% teritorije imamo pravo pola i vremena. Tako da imamo pravo malo da... Malo šale, naravno. Dakle, u ovom momentu u moje aktivnosti se, ja sam predsjednik općinskog odbora SDA u Foči, i moje aktivnosti se uglavnom svode i ruke smo savili oko toga da nešto probamo da uradimo. Kasnije ćemo vjerovatno malo nešto govoriti, ali evo, imao sam potrebu malo da se zahvalim vašoj regiji, vama domaćinima. A što se tiče Muslimanskog omladinskog saveza, u nas je onaj Fočatrans pusti pojavio se vrlo rano, tako da mi faktički smo do te operacije, odnosno do problema koji je bio vrlo veliki problem i prepoznatljiv u državi u to vrijeme u Fočatransu, mi smo faktički cijelo vrijeme bili mobilni. Pa i ovaj skup koji je bio u Foči na Pjesku, ja sam, vjerujte, čitav skup probio neđe gore Velečevo se zove sa svojom rajom, bili smo nekakvo obezbeđenje, nešto smo to tamo radili. Znam da sam kao Mosovac petkom išao u džamiju, upisivao članove SDA, članske karte i tako dalje. Dakle, bili vrlo dobro prihvaćeni od naših prijatelja. Moj predsjednik stranke u to vrijeme bio Hadži Halid Čengić, koji je, recimo, bio potpuno otvoren za ove naše aktivnosti i Boga mi davao zadatke. Hoću da kažem da SDA treba da ima izmečara u MOS-u, treba da ima izmečara u asocijaciji mladih, ali uvijek treba, pa i MOS-ovci stari, trebaju da pomognu vama iz asocijacije mladih. Stalno od njih treba, kako bi rekao, tražiti više. Dakle, ovi naši rukovodioci iz SDA trebaju malo više otvoriti vrata ovoj našoj omladini. Mi smo se znali u to vrijeme izboriti za neke stvari, a evo, mi smo spremni da vam pomognemo. Svakako, vašeg profesora Sedada, predsjednika MOS-a. Dakle, sjajna je stvar što ovdje imamo ljude iz Hercegovine, iz RS-a, iz Srednje Bosne i tako dalje. Treba nas svugdje. I da vam kažem, ne smijemo se zadovoljiti, vi mladi, dakle, budite glasni, moramo biti u Herceg Bosni, moramo biti u Republici Srpskoj. Nemojte da dozvolimo da izdamo naše šehide, jer šehidi su se borili za cijelu Bosnu i Hercegovinu. Dakle, moramo tu teritoriju koju smo poprilično prepustili, moramo je osvajati. Dakle, malo je da nas je na 35% teritorije, da se na svaku temu glođemo jer je tijesno. Dakle, moramo se raširiti. Danas Dodik se kune u Dayton, a napravio etnički čist entitet Republiku Srpsku. Nije zamišljena Republika Srpska kao etnički čist entitet, nego multietnički entitet. Čović danas hoće izborne rezultate, plače i kuka kako nemaju prava, trebamo da ga pitamo gdje su Bošnjaci iz Ljubuškog, gdje su Bošnjaci iz Čapljine i tako dalje. Dakle, ne smijemo se zadovoljiti ovim stanjem koje imamo, moramo preći u akciju i moramo davati svoj doprinos našem rukovodstvu, našem predsjedniku, da na neki način se malo raskomotimo i da budemo u svojoj državi, kad kažem svojoj državi, od Drine do Une. Hvala.